Glava 8. Ovo mi pokaza Gospod, gle kotarica ljetnoga voća. I reče, što vidiš, Amose? A ja rekoh, kotaricu ljetnoga voća. A Gospod mi reče, dođe kraj narodu mojemu Izraelu, neću ga više prolaziti. I pjesme će crkvene biti ridanje u onaj dan, govori Gospod, bit će mnoštvo mrtvih tjelesa koja će se svuda pobacati mučeći. Čujte ovo koji proždirete uboge i satirate siromahe u zemlji govoreći. Kad će proći mladina da prodajemo žito i subota da otvorimo pšenicu? Umaljujući efu i povećavajući sikal i varajući lažnim mjerilima. Da kupujemo siromahe za novce i ubogoga za jedne opanke i da prodajemo očinke od pšenice. Zakle se Gospod slavom Jakovljevom, neću nigda zaboraviti ni jednoga dijela njihova. Neće li se zemlja potresti od toga i protužiti svaki koji živi u njoj? I neće li se sva razliti kao rijeka? I neće li se odnijeti i potopiti kao od rijeke Egipatske? I onaj dan, govori Gospod, Gospod, učinit ću da sunce zađe u podne i zamračit ću zemlju za bijela dana. I pretvorit ću praznike vaše u žalost i sve pjesme vaše u plač. I metnut ću kostrijet oko svih bedara i učinit ću da svaka glava očelavi i da bude žalost kao za jedincem i kraj će joj biti kao gorak dan. Gle, idu dani, govori Gospod, Gospod, kad ću pustiti glad na zemlju, ne glad hljeba ni žeđ vode, nego slušanja riječi Gospodnjih. I potucaće se od mora do mora i od sjevera do istoka trčaće, tražeći riječ Gospodnju i neće je naći. U to će vrijeme obabirati lijepe djevojke i mladići od žeđi, koji se kunu krivicom samarijskom i govore, tako da je živ Bog tvoj dane i tako da je živ put u Bersabeju i pašće i neće više ustati.